za zaštitu takvih seksističkih napada na žene političarke koje se usuđuju javno progovarati o određenim temama, gdje jednostavno u toj zaoštrenoj retorici dolazi do seksualnog uznemiravanja, prijetnje smrti, femicida, uhođenja i tako dalje, što je svojstveno uglavnom za žene, a manje za muškarce. Imamo jedan kodni naziv sestra. Kodni naziv sestra je nosila političarka koja je bila sestra u parlamentu, a drugog političara, dakle govorimo o doktorici Vesni Vučemilović, koja u trenutku dok su se raslojavale političke stranke je osoba koja nije imala svoje ime, koja nije imala u medijima svoje prezime, a koja nije imala niti svoju znanstvenu titulu. Dakle, naslovi su bili Škorina sestra, e neće me izbaciti, Škorina sestra pred izbacivanjem, osobno ću ti zakrenut vratom, sestra protiv Škore, zašto se gura u politiku. Dakle, imenovanje saborske zastupnice nečijom sestrom, a dakle nešto što je bez vlastitog imena, a more usporedila bi to i sa određenim korištenjem ženskog tijela u raznim reklamama gdje nam žene nemaju glavu, imaju samo tijelo. Nemaju glavu i to nam je jedna poruka mladoj generaciji da je to nešto, da je to roba koja se može kupiti. Perpetuiranje rodnih stereotipa da su žene manje vrijedne, jedna književnica, evo govorimo o književnicima, je rekla muškarci su počeli pisati poeziju kao curice. Dakle, to je jedan rodni stereotip gdje se muškarci degradiraju, dakle, jedan seksistička izjava gdje u stvari žene pišu poeziju koja je trivialna, jel? A samim time se degradiraju onda i ti muškarci koji su počeli pisati poeziju kao curice. Spomenut ću ovdje jedan forum gdje su nas upozorili sa akademske razine, to je bilo prije jedno 7-8 godina, kada se govorilo o silovanju i gdje se na tom forumu su se razvila retorika u stilu da su žene kanalizacija društva, da su žene džubrivo koje treba vilama rasprostreti po njivi, gdje je sam administrator tog foruma nije reagirao i gdje su tražili od nas da poduzmemo nešto, da se reagira jer takva komunikacija je zaista zastrašujuća. Već govorimo o govoru mržnje, jel, iza čega stoji seksizmi, mizoginija i druga pasivna agresija. Spomenut ću jedan primjer koji smo imali u post-covid situaciji. Radilo se u Istarskim novinama gdje je izašao naslov i gdje je reagiralo jedno desetak građana, posebice građanke Istarske županije. Glasio je ovako, to je bila kolumna: mamice idu na špicu, a djeca u vrtić po koronu. Mladen Delić se na nebu iščuđava. Ljudi moji, je li to moguće? Dakle, žene primarno su zadužene za djecu. To je odmah jasno navedeno u startu. I dakle, onog trenutka, ako su djeca u vrtiću, a majka je na pauzi dok radi ili je na kavi ili je uopće zatečena vani bez djece, nema šta raditi bez djece vani, u tom trenutku su prozivane. Ono što primjećujemo je da jako puno dobivamo pritužbi građana i građanki sa lokaliteta, gdje u svojoj sredini postaju sve više senzibilizirani za takve vrste seksizma i gdje traže našu reakciju i da reagiramo, upozorimo, tražimo, ne znam, da se skinu reklame, tražimo da se promijene naslovi, tražimo dakle da se takva retorika u buduće ne ponavlja. Hvala vam puno na ovim primjerima. Vjerujem da ste svi vi nailazili, ako ne na ove, a onda na slične, jer ih ima jako puno. Ono na što bih ja možda još malo svratila pažnju, je to da iz perspektive zapravo nekog ko se bavi jezikom, kad pogledamo malo kako govorimo,
koje metafore upotrebljavamo, što ne samo sadržaj, nego zaista način na koji govorimo, može se vrlo lako iščitati refleksija društva, jer jezik je ono što mi živimo. Tako vrlo često se govori o ženskim pravima. Meni se čini da bi taj izraz ženska prava zapravo trebalo zamijeniti sa ljudskim pravima, zato što sve ono što žene traže u najvećem broju slučajeva, ne kažem za ove specifične stvari, primjerice pravo na besplatne uloške bi bilo pravo za biološke žene, ali to da imaju jednaku plaću, da je porodiljni dopust jednako raspoređen, da ih se ne diskriminira seksistički, to bi po mom mišljenju sve bila ljudska prava. Jednako tako kad govorimo o nekim stvarima koje su nam možda negdje posve apstraktne, primjerice vrlo često se koristi izraz spaljivanje vještica. To je nešto što se meni čini vrlo slično spaljivanju jednoroga, jer mi svi znamo da vještice zapravo ne postoje, to su neka mitološka bića, i kad kažemo vještica, mi se zapravo emocionalno ne vežemo ni uz što. Međutim, povijesna činjenica ta da su za vrijeme inkvizicije u srednjem vijeku u najvećoj mjeri spaljivane žene. I sad kada bismo svaki put izraz spaljivanje vještica zamijenili sa izrazom spaljivanje žena, naša i emocionalna i društvena reakcija bila bi potpuno drugačija. Ovo što ste vi govorili vezano uz zakone koji se donose, koje su vezane uz žene, vrlo je slično u književnom svijetu, primjerice, ja bih rekla, jer se književnost, ne govori se o tome, ali to se jako osjeti što su to ženske teme, što su to književne teme. Naprimjer, možemo to vidjeti i kako utječe na zakonodavstvo. Abortus, recimo, tek odnedavno postaje jedna relevantna književna tema. S time se nisu bavili ni pisci, ni spisateljice, osim možda nekako rubno. E sad, kad pogledamo zakone koji se donose, pogotovo danas u Americi, ako bismo mi imali književnost koja se zadnjih 200 godina bavila temom abortusa, uopće ne ulazim sad u ideološku opredijeljenost za ili protiv, nego naprosto jednog događaja koji je relevantan, koji se događa u životima žena, koji je i mučan, i strašan, i težak, kako god do njega da dolazi, javnost bi svakako bila puno više senzibilizirana za taj problem i možda u tom tijelu ne bi sjedilo 12 muškaraca i jedna žena. Možda ne bi bio donesen zakon takav da se nešto potpuno zabrani, ali budući da se mi sa tom temom nismo upoznavali na umjetnički relevantan način i na društveno važan, nego samo možda kroz neke obiteljske, tajne, sramotne povijesti, to itekako utječe i reflektira se na ono kako mi živimo i kakvi se zakoni donose u našem društvu. Ja mislim da nas tu negdje čeka najduži put, a to je ono što je i gospođa Ljubičić rekla i što ste vi rekli, pitanje edukacije. Meni se čini da se sve zapravo slijeva u taj jedan ljevak gdje mi moramo početi razgovarati o stvarima koje su važne za nas ljude, ne za žene u tom smislu. Naravno, prvo svratiti pozornost na to što je ono što je propušteno kroz stoljeća i stoljeća, a onda zapravo da shvatimo kako govorimo o opće ljudskim temama, ne samo o ženskim. Pa, mislim, ovo što ste rekli, naravno, mislim, ne samo ja, svi se mi slažemo da ženska prava su ljudska prava. Ali onda dođemo i do toga da, što ste govorili sad o književnosti i, na primjer, prisutnosti tema abortusa, pobačaja, meni je onda uvijek išlo na živce, mada nisam ja neki stručnik, jer sam samo čitatelj, ženska literatura ili ženski autori. I ta nekakva, mislim, to je naprosto za mene bila i ostala književnost i autori. I ta vrsta već tog, takve nekakve podjele, mislim da i to dovodi do nekakvih situacija ovih diskriminatornih i tako dalje. Ali evo, recimo, postoji rijetko, ja zaista ne znam, ti ćeš Ivana sigurno bolje znat, osim Annie Arnaud, čiji cijeli jedan kraći roman je upravo posvećen. To je sad postala da. To je, ali ona je to prije napisala, nije to sad, to ima,
Da, i prevedeno je u Hrvatskoj, mislim sad je to zato što je postala Nobelovka, ali recimo ja se ne sjećam nijednog drugog. Dakle, želim reći da govoriš točno i da i to isto tako, to je, da, to pitanje edukacije, nametanja tih tema i naprosto na nivou ljudskih prava, a ne isključivo ženske. Dalija, sigurno hoćeš nešto reći, ali ja bih te samo pitala nakon što, što ja sam sad već sa svima prešla na ti, bliži se kraj, pitanje solidarnosti među kolegicama, postoji li i da li se osvještava u nekoj mjeri zapravo ta važnost solidarnosti, jer mislim da bez toga je sve skupa, možemo imati neke pojedinačne borbe, možemo pokušati biti glasne i imati kolege na svojoj strani, ali bez te neke solidarnosti i neke zajedničke fronte mislim da je teško napredovati. Meni se čini da solidarnost postoji, ili barem u nekim začecima. Evo, u ovom sazivu Sabora rodila se nekakva ženska inicijativa, neformalna, u kojoj su stvarno, dakle osim zastupnica HDZ-a, ali sve ostale u tome sudjeluju, iako su ideološki jako različite. I recimo povodom tema nasilje u obitelji, povodom nekih drugih specifičnih problema s kojima se žene susreću, relativno dobro surađujemo. Mislim da solidarnost ima, ali uvijek ima i zlobe. Dakle, društvo je slojevito, slojeviti su i problemi. A ako smo već pri kraju, onda bih samo napomenula da doista je jako važno zakonodavstvo. Važno je da pri donošenju zakona budemo informirani. Nama, zastupnicima, izvještaj nadležnih državnih tijela, pa tako i svih ureda pravobranitelja su hvale vrijedne informacije. Ali neko moje prethodno iskustvo, evo na temi antikorupcije i antikorupcijskih zakona, gdje sam ja vjerovala da kad se jednom uspostavi institucija pa zakoni pa to funkcionira, zapravo ne daje dugoročne učinke ako se ne mijenja i društvo. I ako neki pojmovi, ako neke vrijednosti nisu usađene u društvu, u svakodnevici, uspjeh će zapravo izostati. I sada ja to na najbanalniji prvi primjer koji mi padne na pamet kažem, evo moja obitelj.